Isus je otišao u Galilejski grad Kafarnaum gdje je subotom poučavao ljude. Bili su zapanjeni njegovim naukom jer mu je riječ bila moćna. A u sinagogi je bio čovjek s nečistim duhom koji je glasno vikao: "Hej, šta imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si nas uništiti. Znam ko si, Božji svetac." Isus ga je prekorio i rekao mu: "Zašuti, izađi iz njega." Nečisti duh je čovjeka bacio pred njih i izašao iz njega, ne naškodivši mu. Svi su se čudili i govorili: "Kakva je to riječ? On u sili i snazi zapovijeda nečistim duhovima, a oni izlaze." I glas o Isusu širio se u sva okolna mjesta. Isus je otišao iz sinagoge i ušao u Šimunovu kuću. Šimunova je punica imala jaku groznicu, pa su mu rekli za nju. Stao je nad nju i prekorio groznicu, a ona ju je napustila. Punica je odmah ustala i počela ih posluživati. Do zalaska sunca svi koji su imali ikakve bolesnike doveli su ih njemu, a on je svakoga pojedinoga polagao ruke i ozdravljao ga. Iz mnogih su izlazili zli duhovi, vikali i govorili: "Ti si Božji sin." Isus je zle duhove prekoravao i branio im da to govore, jer oni su znali da je on Hrist. Isus je u zoru izašao iz grada i otišao na pusto mjesto. Međutim, mnoštvo ga je tražilo, a kada su ga našli, nisu mu dali da od njih ode. No on im je rekao: "Radosnu vijest o Božjem kraljevstvu trebam objaviti u drugim gradovima, jer zato sam poslan." I propovjedao je po judejskim sinagogama.